Odlično, evo, idemo krenuti. Moje ime je Balint i večeras ćete mene slušati u narednih 60 minuta. Prije svega bi još jednom, pošto još uvijek nije kasno, zaželio sretnu novu godinu svima. Sretan Božić on, i onim prvima koji su slavili i ovim drugima koji sada slave. Neka nam bude ova jedna lijepa, uspješna Nova godina koja će nam kao što je Iris ovdje napisala donijeti puno velik broj dionica i izlazak na burzu i e, puno uspjeha svima naravno najviše zdravlja da budemo zdravi da možemo i e, uživati e, u svemu tome i da ovaj e, budemo fit orni puni snage veseli i, i on, on, onda će biti prava 2018. godina. <gles> Kao da je bio prošle godine webinar, pa je, je, evo malo smo se odmarali u ova tri tjedna, i do, dobro je svima došao malo odmor, vjerujem, ali što se tiče posla u Skywayu, ja znam da se tu radilo, jer se vidi po rezultatima, kratko ću samo proći. Do nove godine je naša organizacija narasla na 3550 ljudi. U najboljoj opciji smo računali oko 3000 u našoj regiji, znači ono od Makedonije pa preko Srbije, Hrvatska, BiH, Crna Gora, Slovenija, Austrija i dalje Njemačka, i tako dalje, znači naravno imamo ljude iz Pakistana, iz SAD-a, iz Kanade, iz Afrike, u nigeriji imamo čak i lidera, tako da se širi naša organizacija i mogu vam reći da je da smo sada već i zapaženi i rekli su da obavezno moramo ovaj ići na ovaj seminar u u Slovačku. Ja usput i čitam SAD USA, pa imamo tamo ljude koji imaju dvojno državljanstvo i zbog toga znači sa hrvatskim srpskim putovnicama, slovenskim, tako da imamo i u Kanadi i u SAD, -u, jel, ljude. Od ovih 3550 imamo 1894 partnera, znači do nove godine, 163 konzultanta i 143 lidera, 19 mastera i ono što u 2018. očekujemo, pojavu prvih eksperata, top eksperata i nadam se da će to biti vrlo skoro. Ova tri dana ćemo sada posjetiti Ljubljanu, Zagreb i Rijeku, a onda sljedeći tjedan ćemo 20. i 21. biti u Slovačkoj i onda do kraja mjeseca još u Subotici i u Beogradu ćemo održati jedan još info u Osijeku. Malo je skraćen mjesec, ali za start je sasvim dovoljno. Očekujem poslije Slovačke izuzetno puno informacija, imamo jako puno pitanja, Dogovoreno su, dogovorena su i interni razgovori sa vodstvom kompanije, tako da ćemo imati ovaj puno novosti nakon toga i u vezi dionica, burze i naravno kriptovaluti, odnosno tokene koje će uskoro početi prodavati, a po mojoj informaciji već drugi mjesec bi trebala i web stranica biti gotova. A vjerojatno će to biti implementirano u Skyway Capital u back office. Jel? E, ostale novosti ćemo proći malo još e, tokom ove... E, imamo sada jednu novu prezentaciju. I tako da ostanete sa nama e, do, do kraja ovoga večerašnjega webinara. Što se tiče Skyway-a, vjerujem da imamo i danas nove ljude koji možda još nisu slušali ni jedan webinar ili seminar. Tako da nam je uvijek najvažnije da se posjetimo novim ljudima. Ali danas ćete vidjeti jednu posve novu prezentaciju koju smo dobili od kompanije, pa smo malo pomiješali staro i novo. Ostavili neke dobre stvari naše a ono što su nam oni poslali smo ubacili. Gospodin Junicki, prvi čovjek ove kompanije, je već 39 godina radi na ovom projektu. Njegovi desetak najbližih suradnika radi između 10 i 20 godina, a oko 400, malo više od 400 ljudi radi između 3 i 4 godine. Isto tako oko 3-4 godine, kao najveća potpora, financijska potpora je oko 350 tisuća investitora koji smo kupili dionice ove kompanije i na taj način svi imamo jedan jedinstveni cilj izgraditi Skyway HUR tehnologiju u više zemalja i na, naravno da se snima webinar, u više zemalja i na više kontinenata. Da potpišemo što više e, dobrih ugovora koji će nam dugoročno e, donositi e, poslove i odnosno profit, a o, Skyway je jedna potpuna nova tehnologija prijevoza uz naravno sve jaču jaču oštru konkurenciju koja zna već i podmetati noge na svakom koraku, uvjerili smo se i na YouTube kanalu i u e, Moskvi na zadnjem e, sajmu gdje nisu pustili gospodina Junickog, a sve je bilo pripremljeno, tako dakle, da, ali neka, Skyway je mlada kompanija i naučit će i bolje da u startu naoštri zube i da se naoruža sa svim mogućim sredstvima da idemo naprijed. Ako pogledamo, Skyway je orijentiran na bolje život, na čišći život, na promet na izgradnju Skyway namjerava postati jedna od najvećih građevinskih kompanija u svijetu. Ako pogledamo u svijetu današnji promet možete vidjeti na ovim slikama šta se događa svi vi koji živite u malo većim gradovima znate da je uvijek gužva u gradu kada se vozimo, pogotovo ako je poslije podne špica ili ujutro kada ljudi idu na poslove, najčešće su to i prometne nezgode na svakom koraku. Na vijestima uvijek možemo čuti da je bilo prometnih nezgoda, čak i sa težim posljedicama, pa na, nažalost i sa smrću i to je danas jedan veliki problem današnjice koji do sada nije imao rješenje. Znači nitko do sada nije ponudio jednu kompletnu novu vrstu prijevoza sa kompletno novom infrastrukturom, najnovijom, najmodernijom tehnologijom, a mi to upravo danas to činimo. Ono što je jako bitno, Sva vozila danas koja prometuju osim onih novih koji su tek počeli znači električnih automobila. Svi troše fosilna goriva i znamo da je to već sada preko 200 godina se troši benzin, dizel i znači jednostavno zagađuje se okolina na sve moguće načine. I naravno Skyway ima svoj logo, gradi Skyway i spasi planetu. Ono što mi želimo izbjeći, da maknemo sva ta zagađenja, da imamo jednu čistu, zdravu okolinu sa obnovljivim izvorima energije, sa čistom energijom za pogon, i e, znamo da se to može i znamo da će to biti prije ili kasnije. Ali e, pošto dolazi jedna takva nova era, mi želimo biti predvodnici u svijetu i mi želimo prvi započeti e, takve gradnje. E, svaki onaj koji je investirao u Skyway dionicu je upravo investirao u jedan e, bolji život i, jednu, i to će biti jedna dugoročna investicija. Ja znam da svako ko bude prodao ranije dionice će biti nesretan zbog toga jer za 10, 20, 30, 40 godina ili više ove dionice će uvijek samo više vrijediti i donositi veću profit. Ali naravno svako može odlučiti što će raditi sa svojim dionicama. Ako gledamo gradilišta su posuda u svijetu grade se ceste, grade se neboderi, grade se gradovi. Međutim mi ćemo početi ove godine graditi jednom posve novom, znači tehnologijom. Jedna klasična željeznica kad pogledate izuzetno je puno koštala i rijetko koja željeznica u našim krajevima donosi neku profit uglavnom su to staromodne željeznice koje se ih puno kvare, troše jako mnogo, jednostavno države su financiraju da bi one mogle uopće i opstati. Ali ako pogledamo dokle, dokle možemo sufinancirati nešto što kontinuirano pravi gubitak. Ja mislim da to nije i to sam na svojoj koži osjetio kada sam radio jedan posao, pokušao sam obnoviti nešto staro što ne može se obnoviti i naravno da nisam uspio, samo sam izgubio puno vremena, puno truda, energije i naravno i novaca. Još uvijek danas u svijetu postoje određene željeznice koje su ili zastarjele, a nova, moderna tehnologija je izuzetno skupa i zato se mnoge siromašnije zemlje ne odlučuju jer jednostavno nemaju otkuda. To su e, projekti koji koštaju više milijardi dolara. Skyway je jedna potpuna nova generacija transporta koja se odlično uklapa. Ja smatram da je sada najbolje vrijeme za to. Uh, gospodin Anatolij Junicki, on je jedan, rekao bi sada već svjetski znanstvenik, koga sam imao čast osobno i upoznati, sad već mogu reći prošle godine, drugoga sedmog u Minsku i tamo sam mu stisnio ruku i stvarno je osoba koja je nešto napravila već, a tek će se znati za njega. On je vlasnik više od 140 patenata 18 monografija, 200 znanstvenih radova, diplomiran je inženjer Prometa i on je generalni direktor i glavni projektant za Skyway grupaciju, odnosno ovu našu korporaciju. Od 2001. do 2009. oni su radili u okolici Moskve na jednom mini parku, tada su isprobavali ovu tehnologiju. Vidite, trebalo im je mnogo godina, financijski nisu baš najbolje stajali i nitko tada nije htio investirati u jednu takvu tehnologiju, jer jednostavno nije bilo vrijeme za to čak i vlada nije poduprla i onda jednog dana se dogodilo da je vlada rekla ne, stopirala ih je i oni jednostavno morali su krenuti sve iznova. U vremenu je gospodin Junicki dobio izuzetno puno diplome, priznanja, inače on je akademik, rođen u Bjelorusiji, odrastao u Kazahstanu, radio je na sovjetskom svemirskom programu i sve, sve, ideje, sve, sva iskustvo, znanje što je naučio je usputno radio sebi bilješke i projekte i na taj način u ovih 39-40 godina sada investirao znači svo svoje slobodno vrijeme u jedan takav projekt. Uh, oni su već Skyway dobili tri zlatne kočije, ova zadnja je bila sada u sedmom mjesecu 2017. za najinovativniji tehnološki uh, ekološki uh, projekt u transportnoj industriji. Uh, ovo ova slika što vidite dolje sa ljeve strane, to su članovi upravnog odbora u Skyway Capitalu. Skyway Capital je jedna podkompanija tvrtka koja se bavi prikupljanjem sredstva sa malim investitorima, takozvani crowdfunding investment. Na taj način svaki investitor već može ući u ovaj projekat sa skromnih 25 dolara mjesečno investicije ili ako baš idemo do krajnosti sa 15 dolara jednokratnim kupovinom paketa. Naravno, postoje i veći paketi dionica i oni se mijenjaju kako prolazimo određene faze, ali o tome ćemo malo kasnije. U zadnjih 6 do 10 mjeseci je Skyway imao fazu da je dobivao razne dozvole o sigurnosti, o certifikatima, razne diplome i na taj način prikuplja sve ono što je potrebno, a naravno nisu zaboravili zaštititi patente tako da imamo nekoliko patenata koje su zaštitili prvo u Kini pa u Japanu, Australiji Bjelorusiji Europskoj Uniji imamo čak i dva svjetska patenta i na taj način žele ovu tehnologiju potpuno zaštititi i čuvati je od buduće konkurencije. Jedan od zadnjih patenata, odnosno zadnjih diploma, je ovo o sigurnosti za Unibike i Unibus koji su dobili 15.12.2017. godine i sve te diplome će se morati znači, za svaki projekt priložiti da bi se mogla dobiti dozvola za gradnju i da bi se moglo sve naravno izgrađivati. Nedavno su postali članovi privredne komore Bjelorusije. Ušli su među 200 najvećih kompanija u Bjelorusiji, a vjerujem da će to ove godine biti daleko daleko i više. Skyway tehnologija je ta takozvani hur tehnologije, kako su je nazvali, rađena je na tome da se izbjegnu prometnice, dakle, ništa se ne gradi na zemlji, nego se radi na nosačima i na nosačima se radi ta trasa na kojima će ili ići na viseći, kao žičare ili gore iznad na tračnicama juriti ovi brzi, ova brza vozila koja će ići čak i preko 500 km na sat. Dakle, dolje mogu ostati jezera, rijeke, vode, plodne ravnice, pašnjaci, neće smetati životinjama, seljaci. Znači, jednostavno, ja se čudim kako to već ranije nisu izmislili. Nekoliko riječi o tehnologiji. Jedna tračnica nije ona klasična koju možemo vidjeti na željeznicama ili tramvajskim prugama. Dakle, ima čeličnu glavu, tijelo šine, ispunjeno betonskom masom i čelične sajle koje osiguravaju dugi vijek trajanja i stabilnost, odnosno čvrstinu te šine. Tako su i kotači potpuno novi, svaki kotač je ujedno elektromotor i kočnica i na taj način se troši vrlo malo energije. Recimo sa 150 km na sat jedno vozilo potroši za 100 km ekvivalent 0,35 litara fosilnog goriva. Dakle, to je jednostavno neusporedivo sa današnjom tehnologijom bilo kojih vozila koje možemo vidjeti. Na ovoj slici možemo vidjeti nosač koji je izgrađen u Marini Gorka, 65 km od Minska. I to je znači rađeno tamo da se mogu testirati i prezentirati ova tehnologija. Znači delegacije koje posjećuju ovaj ekopark mogu doći uvijek u svako vrijeme uz prethodnu najavnu, čak svako od nas i posjetiti, vidjeti sve to uživo. Ja vam mogu reći samo, vidio sam ta vozila prije toga na sajmu u Berlinu, ali kad smo došli, Kristijan i ja, u taj ekopark, onda smo stvarno dobili jednu pravu sliku i jednu vjeru u ovaj projekt. I vi koji još niste bili tamo, ostaje vam nekoliko slika, video materijala da vidite, ali što bi reklo, to nije to. Dakle, ja vam mogu reći kako je sarma bila jako dobra, ali to možete samo zamisliti, ali kad probate, onda znate ovaj sve kako je to. Što se tiče tehnologije, ići će se sa svakim projektom prijedlog za investitora sa solarnim i sa vjetroelektranama, koje mogu proizvesti električnu energiju za pogon ovih vozila. Čak što više... Tehnologija Junickog je toliko uznapredovala da po njegovim statistikama, izračunima, oko 65% do 70% viška električne energije će se proizvoditi, jer za pogon ovih vozila neće biti potrebno toliko mnogo. Ako pogledamo otpor zraka, je izuzetno važan čimbenik u prometu danas i prva ona vozila ovo mislim da je T model Fordov ili nešto slično tada nisu konstruirali vozila za velike brzine to je bilo tako 40 do 60 km na sat i tada otpor zraka nije bio tako važan do 60 km na sat potrošnja goriva je oko 30% ide na otpor zraka, a recimo za brza vozila prilikom 300 km na sat je to već 90% ide na otpor zraka. Međutim, vozila koja se voze na podlozi, znači na cesti ili na tračnicama, na tlu, proizvode jedno vrtloženje zraka koje dodatno uzrokuje jedno usporenje vozila i na taj način višekratno usporava i naravno troši puno veće više energije. Ako pogledamo aerodinamiku jednog vozila koje je povišeno pa makar 3-4 metra jer ova ovaj promet će biti u gradu od 3,5 do 15 metara, a van grada od 10-15 pa čak i do 35 metara. Vidite CX za vozilo koje nije na dolje na podlozi iznosi 0,05, a najbolji sportski automobil može 0,2. Ja se sjećam iz časopisa kada smo Autoklub i Autoblitz čitali, pa bilo je 0.30, pa 0.29, pa ne znam 28, najbolje. Evo dakle, tehnologija ispod 0.2, danasnja tehnologija nije mogla bolje, bolju aerodinamiku napraviti, ni nije za jedan osobni automobil. Znači, to je isto jedan od razloga zašto će ova vozila ići gore na, na tim nosačima. Tu možemo vidjeti povezivanje raznih e, otoka ili prelazak e, rijeke jezera. E, e, tu je visina do 30 metara i na taj način e, mogu znači e, potpuno neke, neke planinske e, strmine e, proći bez ikakvih problema. E, Ova vozila. E, idu ovako. Znači high speed za najveću brzinu, 500 km na sat, do 500 putnika i do 10.000 km, odnosno neograničeno, mogu ići. Oni savladavaju uspon do 20%, dok recimo teretni vlak, klasična teretna željeznica može do 4-3-4%. Klasični putnički vlakovi danas mogu do 6-7%. Znači neusporedivo više i to je stvarno odličan rezultat. Gradski će 30 do 45 stupnjeva moći, a već su testirali, znači 30% bez ikakvih problema, a za posebne namjene za recimo od vožnju putnika do skijaških terena, će ići izvedenice do 45 stupnjeva koliko mogu i teretni, teretna vozila. Znači, gradski teretni, znači unibusevi, unibajkovi ili unikar će voziti do 150 km na sat, unibus 7 do 168 putnika, a unibajk će ići od 1 do 8 putnika. Prvenstveno je bilo od 2 do 4, međutim, ići će se do osam putnika jer će raditi zamjenu za kombi vozila odnosno monovolumene volumene gdje će ljudi tako moći isto putovati u manjim grupama ili obiteljima tu možemo vidjeti neke slike koje nam na razne znači jednostavno Unibike može ići bilo gdje u prirodi, bilo gdje u gradu, dakle jednostavno nema nikakvih prepreka. Ovo su kombinacije za stanice, za manje ili veće stanice, da vidimo kako će to izgledati u gradu. I ja jedva čekam već vjerojatno krajem ove godine da vidimo takve slike i uživo. Evo jedna prekrasna stanica koja će se graditi u Ujedinjenim arapskim emiratima. Znači otprilike ovako će izgledati, gdje će putnici moći doći, popeti se pokretnim stepenicama. Svaka stanica će imati ulaz za invalidska kolica jer Skyway razmišlja i o ljudima sa malo većim potrebama i na taj način će omogućiti njima isto tako bezbrižnu vožnju da i oni mogu uživati u ovim vozilima. Što se tiče teretnog programa, postoji 16 izvedenica, recimo za europalete, jedan program, jedno vozilo za dvije europalete, Također neće imati nikakvih prepreka. Znači, dubina do 30 metara mora vode jezera rijeka, neće predstavljati problem. I na taj način će osigurati da iz jedne proizvodne skladišne hale odveze robu do krajnjih potrošača, odnosno veleprodaja koje će dalje znači, prodavati tu robu. Jedan od patenata koji su ove godine objavili, i to baš 1.7. u Marini Gorka, jeste teretni program za rasuti teret koji će moći u toku vožnje isipati ugljen, šljunak, pjesak, sol ili nešto drugo. Jedan od velikih projekata u Indoneziji, odnosno dva, jeste da, da će na ovim planinskim masivima, močvarnim dijelovima, jednostavno oni su oduševljeni jer će moći izgraditi takav teretni program koji će dovoziti hranu i vodu tamošnjim stanovnicima a odvoziti sirovine koje oni proizvedu znamo da su filipini indonezija zemlje koje imaju na tisuće raznih otoka i upravo je taj prijevoz uvijek na tim mjestima najveći i problem jedan od velikih problema na koje Skyve ima rješenja i eto po mojim saznanjima dva ciljana projekta u Indiji, jedan u Emiratima potpisan prošli, prošli mjesec, je upravo taj za Luke. Posebno ovaj u Emiratima su naznačili da će biti ogroman, ogroman projekt. Dakle, dubine mora rekli smo do 30-35 metara, do 10 km u pućinu, je moguće izgraditi takva stajališta za brodove i na taj način rasteretiti već i onako opterećene luke koje su e, pogotovo u indiji imaju pet najvećih luka tjednima se čeka za utovar i istovar i na taj način će i pojeftiniti i ubrzati znači utovar istovar robe to će biti isto ovaj, vel, stvarno zanimljiv projekt tu na ovoj ilustraciji možemo vidjeti u jednoj kolumbiji ili e, nekoj tropskoj zemlji gdje uz neku rijeku jednostavno gdje nikome neće smetati mogu izgraditi i, i teretni i naravno i putnički promet u e, gradu smo spominjali već na samom početku da je najvažnija gužva, ta špica u gradu. Evo vidite, ova vozila neće imati takvih problema. Dakle, tu neće biti ni semafora, ni policije, ni zeleno, ni crveno svjetlo. Znači, uvijek zeleno i nikada se neće moći sudariti sa drugim vozilom, jer drugo vozilo ide na sasvim drugoj tračnici. Imamo vozila, evo, ako padne malo više kiše i oni već imaju problema naša vozila će uvijek biti dakle, ma poviše i na taj način neće imati takvih problema I to smo već spomenuli solarne elektrane i vjetroelektrane koje će proizvoditi električnu energiju i plan je još da se taj višak iskoristi za na tim područjima gdje je velika suša pustinjama sa ozelenjavanje površina i navodnjavanja i na taj način će postajati plodno tlo karakteristike recimo za cijenu izgradnje u odnosu na ove ostale jednostavno ne možemo usporediti Skyway recimo sa klasičnom željeznicom, sa kamionskim prometom, sa nekom modernom željeznicom, sa onom željeznicom na magnete, izuzetno izuzetno jeftinije. Što se tiče ekologije, Skyway isto tu prednjači, dakle u odnosu na konkurenciju, zato su i oni toliko i ozbiljno prihvatili Skyway jer vide tu izuzetno jaku konkurenciju. Za održavanje je također Skyway tu u velikoj prednosti i naravno što se tiče ozljeda na radu, da bi tako rekli, dakle u Skywayu je to najmanje moguće, jer, rekli smo, radi se na višoj razini i radi se na tome da ne može u susret ni sa životinjom, ni sa pješakom, ni sa drugim vozilima. Skyway želi sagraditi jednu modernizirati gradove, izgraditi jednu čistu, sigurnu budućnost gdje će ljudi moći živjeti i udisati čisti zrak. Dakle, to je cilj da u ovim e, eko e, zelenim gradovima imaju dakle e, potpuno čisti zdravi život jer možemo e, samo nagađati koji nismo bili u tim e, ne znam New Delhi ili Bangkok ili e, Peking takim gradovima gdje je praktički stalno kao magla, a u stvari je to dim, smog i ja stvarno ne bi volio tamo provesti ni 15 minuta, a ljudi žive tamo 20-30 godina, vjerujem da dugo ni ne žive. Takozvani junijski linearni gradovi imamo već u Emiratima projekt gdje će se graditi i naravno povezivati sa unibusevima, to će biti ti unibus liftovi koji će povezivati ove otoke. Znamo da Abu Dhabi i Dubaj imaju takve već slične projekte, ali nikada nisu imali rješen problem za ovaj, povezivanje tih otoka. Znamo da građevine, moderne građevine se već grade slične, imamo u Kuala Lumpuru, Emiratima... Uh, Južna Koreja, seul tako dalje, ali evo mi imamo i moderne građevine, i imamo i građevine koje im su povezane sa uh, prometom. Uh, prošle, pretprošle godine 2016. godine se Skyway pre, počeo predstavljati svijetu i ni više ni manje na Berlinskom Inotransajmu koje će i ove godine biti isto u desetom mjesecu i ovom prilikom vas sve pozivam da dođete da posjetimo zajedno da vidimo koliko je Skyway tehnologija u zadnje dvije godine uznapredovala jer ćemo stvarno na Berlinskom sajmu moći vidjeti puno toga. Ja uvijek kažem da je to bila prekretnica, Uh, u mom odlučivanju koliko ću vremena posvetiti u Skyway, jer u Berlinu sam upoznao uh, prve ljude kompanije i upoznao sam, odnosno sjedio i isprobao u Unibajku i u Unibusu. Dakle, to jest, uh, kada nešto vidite u gdje ste investirali, da je to stvarno, onda dobijete jednu sigurnost, jednu mirnoću u uh, svemu tome. Ova slika mi se uvijek posebno sviđa jer ostavlja jedno čisto, nedirnuto područje, dakle ništa neće zagađivati ovo električno vozilo, neće ni jadnoj žabici zasmetati, a ne recimo kao što smo nedavno čitali u Norveškoj za tri mjeseca 200 jelena je samo željeznica usmrtila. Jel? Dakle, strašno kad se pogleda, Skyway će imati punu podršku zelenih i prijatelja životinja, odnosno prirode. Postoje razne izvedenice, Unispeed koji će juriti 500 km na sat, od 10 do 500 putnika će primati. U ekoparku smo imali prilike vidjeti predstavljanje juni busa sa 48 mjesta, plus za invalidska kolica koja se mogu pričvrstiti i naravno juni bike, to smo već i ranije vidjeli. 29.11.2016. Je prva trasa od nekoliko stotina metara e je prvi puta da vi reći ću ovako zaplovio i ljudi koji su se vozili sa Juni bajkom Juni busom su rekli da se oni ne voze nego oni plove onako kao da lebde ta slika i zahvaljujući tom jednom Juni je su počeli posjećivati Eko Park i delegacije iz Turske, Indije, Kazahstana i raznih zemalja, Emirata i tako dalje su počeli posjećivati Eko Park i već u drugom mjesecu dakle to je 12. Prvi, drugi nepuna 3 mjeseca su počeli zaključivati prve ugovore koji su bili u planu tek kad se završi 15. faza, a ja mislim da je tada bila 6. faza. Eko park je gdje smo bili, posjetili na 35 hektara, kaže ju gospodin Junicki da će se to uvijek graditi, uvijek dograđivati. I neće biti jedini ekopark jer će jedan sagraditi u Indoneziji, pa Indiji, Izraelu, Kanadi, Slovačkoj i na taj način će biti ukupno sedam takvih ekoparkova. Naravno na taj način će zaštititi tehnologiju, a služit će opet za prezentaciju i predstavljanje kompanije. Ako niste još do sada čuli, Skyway je ostvorio sestinsku firmiju, firmu u Indiji, Indoneziji, Australiji i ovi dana će biti otvorena u Kanadi. Na taj način će polako se širiti na sve kontinente i imati svoja zastupništva. Rekao sam za one koji nisu mogli biti u ekoparku, 7.7. ove godine ćemo svi moći, ali evo na Google Maps i istina je jedna starija slika, ali se već vidjelo da su radili nešto, ovo ovaj je mislim preko godinu dana stara slika. Skyway je izuzetno ponosan na Eko Tehno Park, jer na taj način to je njima jedan katalog, kada dođu delegacije, na razini ministarstva, vlada, predsjednika, razni ambasadori, odnosno konzuli posjećuju taj ekopark. Oni im tamo mogu u živo sve isprezentirati i pokazati. Evo ja sam isto uspio uslikati nekoliko sličica. Ovo je taj teretni program koji je naravno od 1.7. do sada već puno više narastao ali već se tada mogla vidjeti tehnologija za teret najveće težine. Ovo su ti ta vozila za lakše, za rasuti teret, pa onda vidjeli smo Unibus, svaki Unibus ima svoju antenu, ako nisam prije spomenuo, Unibike, Unibus i teretni program neće imati vozača, automatski će se prometovati, na taj način isto dolazi do još jedne sigurnosti i uštelja. Unibusevi su izuzetno lijepi iznutra, udobni, izgledaju moderno, lijepo i lagano. Sa najvećim teretom, od, sa punim opterećenjem, 300. 3,5 tone, on je postigao brzinu od 103 km na sat, na dionici manjoj od 400 metara. Sada se gradi 16 km, tako da će se ove godine moći testirati i sa najvećom brzinom. Unibike koji predstavlja jednu odličnu zamjenu za osobni automobil, jer ćete moći sjediti u njima, a raditi vježbe, ima više kombinacija i svako će moći izabrati koje, koje kombinacije želi. Ako želi uživati, opuštati se, naručit će sebi luksuzni za odmaranje. Ako želi putovati, spremiti neke kovčege, Unibike će isto biti povezan sa svim gradovima i na taj način ćete moći putovati svugdje. Ako ste dvojica, možete razgovarati, telefonirati, uživati u vožnji, ako ste više za sport, da radite vježbe, pa da putujete na posao ili u neki drugi grad, ili obiteljski, isto tako, znači, rekli smo, do 8 sjedala će biti i na taj način svako može izabrati kako ovaj želi ići. Pa čak će biti Unibike isto i za invalide pripremljen. Jedno vozilo koje je predstavljeno sad nedavno u desetom mjesecu sa 18 sjedala, to je bilo predstavljeno u Minsku i poslije toga u Moskvi su isto ovaj, pokazali. E, ovo su isto neke slike još iz e, ekoteknoparka, rekao sam, oni su izuzetno ponosni na taj ekopark, jer veći dio novca naše investicije upravo je išao u izgradnju tog ekoparka, a naravno kad nekom pokažete e, katalog uživo da se provoza, da isproba, onda je to sasvim druga e, priča. Evo još jedna slika. Ovo je nova jedna dionica, nova trasa za takozvani žičaru gdje juni i unibus mogu prometovati do 80 km na sat. Jedno zanimljivo predviđanje 1914. godine predvidjeli su da će u Moskvi za 200 godina Ovako se voziti, dakle, vozila će biti na drugoj razini i Skyway je to preduhitrio. Otprilike 100 godina prije će početi iskrađivati takve, takve trase i evo vidite da su ljudi i u davnini razmišljali da će tako nešto postojati naravno jedan, jedna slika iz ciljanog projekta iz budimpešte pokazuje nam kako jednu trasu možemo izgraditi na već izgrađenoj površini gdje neće biti potrebno rušiti zgrade kopati jednostavno dođe stroj napravi rupu postave se nosači armirani beton i na, na kraju ide pruga i donesu se vozila i već može promatovati. Dakle, čim se dobiju dozvole, svi potrebni papiri, izgradnja neće trajati dugo. Evo, ovo smo već isto vidjeli. Dakle, u Emiratima postoje ciljani projekti. Gospodin Junitski je u Indiji na nedavnom sajmu dobio priznanje za jedno od najboljih prezentacija, jer Indija želi sagraditi malo više takih gradova. U prvom planu želi 90 takih pametnih gradova izgraditi. Ovo je sa službene stranice vlade Indije, ja sam to osobno skinio, to možete vidjeti na internetu koliko milijuna rupija i tako dalje će to koštati, a u drugom krugu još kažem 19 takih gradova. Indija ima velike potrebe, 500 milijuna ljudi nema svoju, svoj toalet, kupaonicu i oni žele izgraditi sada i strpati te ljude u te pametne gradove. Ono što je 2000. godine znao jedan telefon na... na, na kako se to kaže znači podignete slušalice nazovete broj danas pametni telefoni mogu puno više e otprilike tako možemo usporediti jedan promet koji se danas nažalost još uvijek odvija i nije se mjenjao u odnosu na moderni skyway promet koji će evo uskoro ići Evo samo kratko za dva velika sajma, Australije, Ausrail Plus 2017. godine gdje su se pojavili i e, isprezentirali ovu tehnologiju, pa sada Moskva 6. do 8. 12. gdje osobno e, predsjednik vlade e, Dimitri Medvedev sa e, njegovim zamjenikom i ministrom transporta posjetio ovaj štand imamo i YouTube video snimljen intervju sa predstavnicima Skywaya i vidite tu je Viktor Babur i drugi čovjek kompanije Sergej Sibirjakov a nema junickog eto njega su sabotirali ali drugi dan je bio tamo i drugi dan znamo da je potpisao neke važne ugovore sa tamošnjim univerzitetima i to je isto jako važna i velika stvar za Skyway što se tiče ciljanih projekata, samo Australija želi izgraditi 40.000 km Skyway dionice u vrijednosti 50 milijardi dolara. Rod Hook je e, glavna osoba za e, Skyway Australiju i e, na taj način, on je inače bio bivši ministar prometa Južne Australije, sa velikim iskustvom, njega sam u Berlinu upoznao i u u... Minsku sada 2.7. U veljači 2017. znamo da su prva tri ciljana projekta potpisana, gotovo milijardu dolara, ministar prometa Indije u službenom posjetu u Minsku, pa onda indijski ministar vanjskih poslova isto u Minsku, a naravno junitski i Baborin su nekoliko puta bili, tu će se graditi u Hazaribagu i Rančiju dionice 127 km, brze pruge, gradski promet, teretni program, znači u Indiji ove godine kreću izgradnje. U Emiratima milijardu i pol dolara, jedan prom, ciljani projekt za ove pametne gradove, pa onda Unispeed od Abu Dhabi do Dubaja, gdje će 12 minuta se voziti, inače autocestom 159 km, sat i pol se vozi. Pa onda znamo da imamo u Turskoj jedan mali projekt od grada do skijaških centara. Grad Mogilev, treći po veličini u Bjelorusiji, ima potpisan ciljani projekt, ugovor, projekt je gotov, čekaju se samo dozvole i tu će isto krenuti gradnja imamo projekt kod od rezidencije Dalai lame do grada tu imamo 16 km juni busevi će voziti znači posjetitelje oko milijun i pol ljudi godišnje posjeti dalai lamu a ovo će im biti jedna opcija da ti turisti naravno i mještani isto tako da se voze do rezidencije 30 milijuna dolara vrlo izazovno će biti jer je tu teren vrlo nepristupačan i jedino Skyvi može ponuditi jednu takvu vrstu moderne željeznice Inače Indija želi oko 4,5 miliona kilometara svojih cesta modernizirati mi tu vidimo jednu veliku prim, priliku i e, ove godine bi trebali e, potpisati e, nekoliko stotina ciljanih projekata pa ako bude i 50 e, bit će to jako jako velika stvar jer znamo da je Indija jedno od najvećih odnosno najveće gradilište na svijetu jer 50% gradilišta se upravo radi u Indiji više od 20 zemalja Europska unija, Australija, Rusija, Emirati, Vijetnam, Bolivija Brazil, urugvaj Filipini, Slovačka, Mađarska, Kazahstan, Italiji dva projekta, Njemačka projekt kod Minhena i u Švicarskoj sada zadnji u jednom kantonu su po, eh, pokazali izuzetno velik interes pa će vjerojatno biti dakle još projekata. U 2018. godini kreće izgradnja u prvoj polovini 10, a onda kasnije još 20 ciljanih projekata je stvar koju mi čekamo, koju Skyway želi napraviti što prije i svi smo za to da se znači, starta. Ove godine uvodimo vlastiti token, znači imat ćemo svoju kriptovalutu. Više informacija ću sigurno dobiti 20. i 21. u Slovačkoj. I sada nam je 2.18. da pritisnemo dugme za start još ovih par milijardi dionica da prodamo. I da zatvorimo financijski krug što se tiče Skyway kapitala, a nakon toga će ići. Znači tokeni kriptovaluta i ići će ciljani projekti. Tako da oni koji nisu kupili dovoljan broj dionica, a žele malo još raditi sa SkyVem u sljedeći 10-20 godina imat će posla. I to je jako dobro jer svako ko bude imao potrebe i želio raditi, znači u Skywayu će to moći. Što se tiče paketa, svako ko se registrira u Skyway Capital može odmah vidjeti u svom back office, -u. naravno registracija je besplatna, to nikada neće naplaćivati, Održavanje back officea članarine nema, kod nas nema obaveze kupnje, svako može kupiti sebi. Rekli smo minimum 15 dionica, maksimuma nema, dok god imam u osnivački kapitala, dotle će moći kupiti iz back Jedan od interesantnih paketa što jako dobro se sada prodaje u Splitu, u Sloveniji, jesu ti Inotrans paketi. Znači za 1000 dolara dobijete 90.000, ako u ovoj fazi koja će trajati, evo nisu još objavili, ali uskoro ćemo imati onaj brojčanik u back office -u, očekujemo oko prvoga drugog da ulazimo, uđemo u 11. fazu. Ako u ovoj fazi kupite drugi puta, dobit ćete 120.000, a treći puta ili više 160.000 dionica. Imamo jedan mali paket Business Start za 600 dolara, dobijete 57.000 dionica. Za VIP investicije svaki onaj koji kupi jedan takav paket ima, dobit će jedan svoj natpis i jedno drvo koje će biti zasađeno u njegovu čast u Eko Parku. Mi smo vidjeli tamo stvarno više stotina, možda i tisuća takvih drveća jer smo pola sata obilazili i, nismo ni pola. I na taj način, osim znači drveta, naravno za 5000 dolara dobit će se i 600.000 dionica. za 10.000 dobijete 1.400.000, za 25.000 3.625.000, a za investiciju od 50.000 dolara 8 milijuna dionica. Ovo su jednokratne investicije, Isti ti paketi ima i na 10 mjesečnih rata, ako je nekome tako prikladnije. Dječji paketi, znamo da djeca do 18 godina ne mogu imati svoj nalog, odnosno račun u skyway -u, ali svako od nas koji imamo račun možemo upisati neko ili nekoliko djeteta da li im djete ima godinu dana ili 17 godina, nije bitno, svakove možemo kupiti jedan i drugi ili više takih paketa. Dakle, ako izaberemo ovaj kid paket, on ide na 9 mjesečnih rata, moramo ga platiti odjedno i dobijemo 58500 dionica. Studentski paket isto ide na 9 rata, dobijemo do 162000 dionica. Ovi veliki paketi, rekli smo, znači 500 dolara mjesečno, to je ukupno 5000 dolara na 10 rata, 575 tisuća dionica. 1000 dolara mjesečno na 10 mjeseci, 1.350.000, 2500 mjesečno 3.500.000, i 5000 dolara mjesečno na 10 mjeseci, 7.750.000 dionica. Mali paketi koji su rađeni za rusko tržište, za siromašnije zemlje, jer Junitski htio omogućiti i ljudima koji nemaju da budu suvlasnici ove kompanije. Znači sa 25 dolara mjesečno već možemo na 10 mjeseci imati 18.750. U sljedećoj fazi će to biti negdje oko 15-16 tisuća dionica, jer se u svakoj fazi prosječno 25% smanjuje diskont da bi u 15. fazi za 1 dolar dobili oko 20 dionica. Znači ovdje još uvijek dobijamo 75 dionica za najmanji paket. Senior paket, 50 dolara mjesečno, ali ne na 10, nego na 8 mjeseci. Znači on košta 400 dolara, 32 tisuće. Steady paket je 100 dolara mjesečno, 95 tisuća. I biznis, 200 dolara mjesečno 189.000 ali na 9 mjeseci. Isto tako imamo pakete gdje možemo uzeti duplo prvi mjesec ili upisati dvije osobe za bi dobili nekakav bonus, ali to kad budete izabrali onda ćete moći vidjeti. Za one partnere koji su već zaradili bonus od strukture, kompanija nudi ekstra malo veći bonus za 250 dolara 20 tisuća, za 400 dolara jednokratnih 34 tisuće, za 1000 dolara 110 tisuća i za 1800 dolara 216 tisuća dionica. Najmanje pakete možete i najveće izabrati u tablici, jer za 15 dolara dividimo diskont je 20, dobijamo 300 dionica, a za 30, 60, 130 dalje do 150.000 dolara možemo odabirom plus 1, 2, 3 ili više paketa staviti u košaricu i platiti znači, te pakete. Ovi paketi i tablice su jednokratni, znači njih nemamo na mjesečne rate. Ovako izgleda tablica sa natpisom, jedno vaše drvo, višnje jabuka, kruška, trešnja, dunja i nešto slično. Certifikat svi dobijemo kada otplatimo jedan paket ili uzmemo ga u cijelosti. Prvo dobijemo od Skyway Capitala. Nakon određenog vremena, točnije svakog petog u mjesecu, ne znam sad gdje su već prebacili, pošto je praznik bio kod njih u Bjelorusiji, novac se transferira u holding, i tada možete naručiti original certifikat Euroasian Real Skyway System Holding za 10 dolara vam ga izrade i pošalju na vašu kućnu adresu koju ste naveli za adresu dostave. Ovdje možemo vidjeti da je izdano 60 milijardi 130 milijuna dionica i ako se ne varam sada smo negdje na 55-56 milijardi prodani tako da nije ostalo još mnogo, i ovi pet, pet faza će jako brzo proći. To je jedno pitanje, znam da se pitate svi, da li će spajati faze, pa evo, ja se nadam da ću dobiti odgovor 20. na tom seminaru. Jedan od, isto od potvrde da ste vlasnik dionica, osim i ugovora, jer imate ugovor na ruskom i engleskom, jeste ovaj certifikat, iz, od, iz holdinga gdje imate sa potpisom jurnickog potvrdu da ste kupili toliko uh, dionice. <coughs> ovo je malo za razmišljanje. Uh, nismo kupovali Bitcoin, nismo uzimali uh, kompanije kao što su Alibaba, Facebook, Apple i tako koje imaju danas 150-170 dolara. Skyway je moguće da bude i 15, možda i 50, možda i 100 dolara, to ne možemo znati, ali sa danom izlaska na burzu će 1 dolar vrijediti jedna dionica i tu nema mijenjenja, to uvijek naglašavamo. 76. godine je Apple krenio, evo isto u nekoj radionici, 1998. je Google krenio, 2003. je Alibaba krenio, Facebook 2004. pa su nastale velike kompanije iz ničega. Evo mi startamo 2017. godine, praktički, neko je startao 2016. ali to je sada nebitno, bitno je da imamo jednu takvu modernu tehnologiju koja rješava problem sigurnosti zagađenja okoliša e, vidimo da automobilska industrija ide sve na to da stavi električna vozila e, hibridna vozila već neki giganti su najavili za sljedeći 10 godina će imati samo hibridna i električna vozila dakle idemo u jako dobrom smjeru i mislim da Skyway može postati jedna ogromna ogromna kompanija, a mi ćemo biti suvlasnici, odnosno dioničari ove kompanije. Zato kažem, vjerojatno onaj koji proda za dolar dva dionicu, kada bude 20-50 dolara, možda će razmišljati da je pogriješio. Ali, kažem, evo, svako će izabrati svoj put i svoj cilj. Skyway je stvarno dugoročna investicija, ne samo za nas, nego i za našu djecu i za unuke. U Skyway kapitalu postoji jedan odličan kompenzacijski program. 25 godina radim takve marketinge. Ovaj mi se najviše sviđa i evo sad u četvrtom mjestu će biti i dvije godine da sam u ovom programu ne od početka aktivan, to uvijek naglasim, jer ja sam bio 4-5 mjeseca razmišljao da li hoću, da li neću, ali Berlin je odlučio i od tada ovaj, vjerujem da će biti odlična kompanija. Trenutno u Skyway Capitalu imamo šest poslovnih nivoa. Svako može krenuti kao partner. Dakle, čim se registrirate, kliknete da prihvaćate uvjete ugovora i vi već postajete partner. Ja uvijek informacije dobivam od kompanije i bio sam u Minsku, bio sam u Slovačkoj, pa u Rigi, u Berlinu, pratim kompaniju i dobivam informacije od njih. Tako da zato je važno uvijek biti u toku i dobivati izvorno informacije i je zato ne čitam ni forume. Znam da ima tako neki tekstova, ali ja stvarno jednostavno ne želim se baviti sa takvim stvarima jer ja znam da je kompanija stvarna i svi oni koji su vidjeli bili sa kompanijom, oni znaju da je to stvarno a oni koji nisu, oni mogu pisati svašta i to je tako jel? kao partner zašto su se odlučili na takav kompenzacijski plan, zato što su sa slovačkim i češkim suradnicima stvorili takav plan i pokazalo se da su u dvije godine preko 80% prodali. Jer danas na osnovu usnevne preporuke vi možete jako dobro profitirati, postoje na stotine tisuća MLM kompanija koje rade na taj način. Napominjem da u skyway -u nitko nikada nikome ne mora reći za Skyway dionice. A ako vi želite ući, ostajete klijent, kupite sebi dionicu, čekate da se poraste i onda radite s njom što želite. Da li ćete dobiti dividendu ili ćete prodati prije toga, to je vaša odluka i vaš odabir. Ali onaj koji želi nekome reći, svom bratu, sestri, prijatelju, poznaniku, ako uključi ljude u prvoj liniji, dobit će 15%. Kada? Ne tjedno, ne mjesečno, nego odmah. Dakle, u roku 5 minuta novac je na bonus računu koji su odmah dostupni i možete si poslati van na vašu viza, Master karticu, ADV Cash, buyer, Bitcoin račun i uskoro još novih mogućnosti. Dan, dva je potrebno da novac jedne u vaš džep i to je isto vaša odluka da li ćete kupiti dionice od zarađenog novca ili ćete si poslati ovaj van. U drugoj liniji imate 4%, u trećoj liniji 2% i u četvrtoj 1%. Znači već kao partner. Kao konzultant imate 100 dolara vlastite investicije, dvije osobe direktno sa 100 dolara i dobijate 15, 5, 3, 2 i 1% do pete dubine. Ako želite postati lider, 200 dolara vlastite investicije, 3 direktne osobe sa 200 dolara, i ukupno prva linija i vaša investicija treba biti 2000, tada dobijate 15, 7, 5, 3, 2 i 1% do 6 dubine. Master, rekli smo imamo 19 mastera, to je već ozbiljan nivo, i 1000 dolara vlastite investicije, 3 direktna lidera, 5000 dolara vlastite investicije i investicije iz prvih linija i vi dobijate 15%, 7, 5, 4, 3, 1, i 7, 8 i 9 dubina 0,5%. Ekspert, ekspert dobija 5000 dolara, ima investiciju 5000 dolara, pa otprilike toliko i zarađuje kad smo već kod toga. 3 direktna mastera, s tim da jedan treći ne mora biti direktni, može biti iz dubine. Ima 16 7 5 4 3 1 i skroz do 20. dubine dobiva proviziju. I najveći nivo trenutno dok ne postave tri nova nivoa, vjerojatno će to biti isto sada uskoro. Top ekspert trenutno imamo 14 aktivnih, a ukupno 18 top eksperata ona četiri su zadovoljni sa svojom zaradom, pa nisu toliko aktivni, tako da ako već pitate zašto nisu, umirovili su se, mogli bi se reći. Top ekspert ima tri eksperta, 17%, 7, 5, 4 i do 24. dubine dobiva bonus od svake investicije u svojoj grupi. Osim toga, Top Expert dobio je od svjetskog prometa Skyway kapitala koji dijele tih 14 aktivnih članova u Skyway kapitalu. Osim toga, svaki suradnik već kao partner može zaraditi dodatni bonus ako je aktivan, znači ako ima pet prodanih paketa u prvoj liniji. Osim 15% dobija još 1%, sa 10 prodanih paketa u mjesec dana kalendarskog od 1. do 31. dobiva 2% i sa 3% sa 20 paketa, da li je to jedna, dvije ili deset osoba, nije bitno, dobiva još dodatni 1%, znači ukupno 18% već kao partner. Na taj način kompanija daje jednu dodat, dodatni stimulans, bonus za one koji e, žele malo i više aktivnije raditi. Evo dakle, e, Skyway kompanija je takva da omogućuje svim ljudima bez obzira gdje živjeli, naravno ima neki zemalja gdje ne radi, ali to će se promijeniti kad krenu sa ciljanim projektima i sa tokenima, tada će moći Indija, Australija, SAD i tako ostale zemlje koje nisu mogle koje nisu mogli sudjelovati u stvaranju osnivačkog kapitala, ali će kasnije moći dakle, investirati u te ostale programe. Ja smatram da je to jedan odličan program i e, radit ćemo ga i dalje. Radit ćemo i dalje offline seminare. E, webinare će ići svaki ponedjeljak u 20 sati, tako da možete i slušati. Evo, ja vam želim e, i dalje ugodnu večer i želim vam još jednom jedan uspješan e, početak e, e, jedne is, iskre e, stvarno e, uspješne nove godine. Lá com o noite.